Dobro jutro, dobri ljudi, veliki pozdrav sa Vilsonovog, lijepog Vilsonovog i pozdrav iz Sarajeva. Malo ću se osvrnuti na ovo suđenje, na ovo kolo iza nas sa dva najveća bosansko-hercegovačka kluba. Sami smo nasjeli na ovu priču, najviše me to i boli što smo nekako, što su nam ljudi prodali po znacima navoda našu, opet po znacima navoda foru. A znajući da smo mi Sarajlije i da smo mi ti neki koji to treba da osjete prije utakmice, to me nekako najviše boli. Da li je bio penal, da li je s druge strane offside bio, mislim da su odluke koliko toliko tačne. Zašto i kako ne bi objašnjavao, malo ko šire gleda fudbal to i zna, ali najviše boli naše nasjedanje na klasično namještenu igru.